Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Nevladine organizacije Sigurna ženska kuća Centar za ženska prava i SOS Telefon Nikšić podnijele su inicijativu za izmjene i dopune zakonika o krivičnom postupku i krivičnog zakonika Crne Gore u cilju njihovog usklađivanja sa Istanbulskom konvencijom. Papa Frano je odobrio osnivanje tribunala koji će suditi biskupima koji nijesu preduzeli potrebne mjere da zaštite djecu od seksualnog zlostavljanja. Potrebno je sprovesti još reformi u lokalnim samoupravama naročito u opštinama na sjeveru Crne Gore kako bi se popravio kvalitet usluga namijenjenih građanima ocijenio je potpredsjednik Skupštine Crne Gore Sujo Mustafić na sastanku s zvaničnicima Savjeta Evropese. Član rukovodstva ABK Ramuša Haradina je Muhamed u uhapšen je pod sumnjom da je pripremao teroristički napad u sjevernom dijelu Mitrovice. U eksploziji automobila koja se dogodila u naselju Banevo Brdu u Beogradu tri osobe su povrijeđene saopštio je MUP Srbije. Drugog dana zasjedanja u Skupštini glavnog grada najviše rasprava je bilo oko izvještaja o radu preduzeća. Crveni krst Crne Gore u saradnji sa Centrom za obrazovanje i treningu ZOPT dodijelio je sertifikate za 10 Roma koji su u proteklom periodu prošli obuku za zanatske djelatnosti. Predsjednik vlade Milo Đukanović u čestitki upućeno i portugalskom premijeru Pedro Pasosu Koelju povodom nacionalnog praznika Portugala još jednom je izrazio zahvalnost za podršku koju ta zemlja pruža Crnoj Gori na putu za članstvo u NATO i EU. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević predvodio je crnogorsku delegaciju na desetom forumu regionalne inicijative za migracije azili raseljena lica MRR i centar kojom prilikom je Crna Gora od Makedonije preuzela jednogodišnje predsjedavanje ovom regionalnom organizacijom. U građanskoj listi izboru Herceg-Novom koja je na decembarskim izborima osvojila devet odborničkih mandata postoji sukob dvije struje koje u suštini traže isto vraćanje bazičnim principima postojanja izbora. Predstavnici pet vladinih organizacija NVO zatražili su od tužilaštva da obavijesti javnost u radnjama pokrenutim u vezi sa izvještajima državne revizorske institucije DRO i koji su mu zvanično dostavljeni. Crna Gora je spremna da bude pouzdan partner drugim državama u borbi protiv trgovine ljudima, poručio je nacionalni koordinator za borbu protiv te vrste organizovanog kriminala Zoran Ulama. Poljska ambasada u Podgorici će od 16. do 19. ljuna nizom događaja kulturnog, naučnog i privrednog karaktera obilježiti dane Poljske države regiona trebalo bi da utvrde da li sve visokoškolske ustanove na njihovoj teritoriji imaju licencu za rad u okviru svoje djelatnosti saopšteno je iz Centra za građansko obrazovanje CGO i ocijenjeno da ni Crna Gora to pitanje još nije riješila na transparentan način. Vijeće za nacionalnu bezbjednost analiziralo je danas aktuelne bezbjednostne prilike u kontekstu najnovijih dešavanja u regionu i moguće izazove po bezbjednost Crne Gore. Zagrobudžetsku podršku po vrtarskoj proizvodnji u prolječnoj svijetu i prijavilo se 273 proizvođača čija je ukupna vrijednost prijavljenih investicija oko 207,7 hiljada eura saopšteno je iz Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja domaćinstva su u maju potrošila 83 525 kWh kW sati električne energije što je 13% manje u odnosu na aprilsku potrošnju i 4% manje u odnosu na potrošnju ostvarenu tokom maja prošle godine saopštili su iz elektroprivrede Crne Gore. Stečajna uprava budvanskog preduzeća Maestral Tours raspisala je deveti oglas za prodaju luksuznog bečičkog hotela Mediteran po početnoj cijeni od oko 37.03 miliona eura osam samodstvo manjoj u odnosu na prethodni tender. Opširnije na portalu www.crna.gore.me